Ovo je Vag Bubi. Ovo je Tomba i na trgu Bana Jovančića. Tebi na obale Save, vraćam se Zagrebe tebi. Ovo su Plamenita Vivata. Zagreb, Zagreb, Ljudi gledaju malog Boga. Zagreb, Zagreb, tisuće želja. Ovo je crkva Svetog Marka. Zagreb, najveću pjesmu pjevat ću ja. Zagreb, Zagreb. Ovo je Medvedgrad i on se nalazi na Sljemenu. Ajne gornjeg grada, svakako. Tu se može skijati. Može se sanjkati skijati. U tvom krilu želim ja. Ovo je Hrvatsko narodno kazalište. Na obale Save, vraćam se Zagrebe tebi, tebi pod zidine stare. Ovo je Zagrebačka katedrala. Vraćam se Zagrebe tebi, tebi na obale Save. Vraćam Ovo je hipodrom. tebi pod zidine stare. Ovo je Pat Maksimir. Otvaraj vrata parkova sna. Ovo je Zoološki vrt. Ovo je Botanički vrt. Ovo je Uspiljača. Ovo je Tržnica Dolač. Najljepšu pjesmu pjevat ću tad. Ovo je naš grad Zagreb. Dragi meni si grad.